Hvala potpredsjedniče, uvaženi državni tajniče, i mi iz HSS-a pozdravljamo donošenje Zakona o vinu, pogotovo kad je riječ o administrativnom i financijskom rasterećenju naših vinara i vinogradara, ali ima evo i nejasnoća koje su već sad spomenute, a to je ova podjela na 4 regije jer očito da nije dobro iskomunicirano sa svim vinarima jer se protive tome i zagorski vinari, i međimurski, i moslavački, da ih se ne spominje odnosno da su u okviru središnje bregovite Hrvatske, misle da tako neće biti dovoljno prepoznatljivi, a ono što je također naš prigovor iz HSS-a je da u članku 22. i 23. gdje govorite o registru vinogradara, da i oni koji imaju jedan čoko, dva, pet vikendaši, da će i oni se morati prijaviti. To jednostavno nije prepoznato ni u zakonodavstvu Austrije, Italije, Njemačke koji imaju donji limit 100, 200, 500 čokota kako u kojoj regiji. Mislim da ste to trebali ugraditi u zakon jer i ovako nećete to moći provoditi, ljudi se neće prijaviti, ne vidim načina kako ćete ih natjerati da se prijave u registar. Hvala lijepo. Hvala. Odgovor poštovanog državnog.